Poštovani prijatelji, dobrodošli na predstavljanje knjiga gospodina Vladimira Šeksa, Moje sjećanja na stvaranje Hrvatske i domovinske reakcije. Najprije pozdravljam gospodina Vladimira Šeksa te njegove prijatelje i predstavljače, gospodina doktora Marina Sloptu, gospodina doktora Ivicu Miškulina i gospodina Vosiljka Mišetića. Pozdravljam i vas, cijenjeni širokobriježani, koji ste pokazali zanimanje za ovu temu, jer ovo nije neka tuđa tema, jer Hrvatsku su stvarali i širokobriježani. Autor je u knjizi iznio svoja sjećanja na 1990. i 1991. godinu, temeljeći ih na dokumentima koji do sada nisu bili izišli u javnost. Ovim knjigama gospodin Šeks nastoji rasvijetliti dio hrvatske povijesti i pokazati kako je hrvatski narod protiv volje svih uspio stvoriti svoju državu. O svemu više kazat će nam naši dragi gosti iz Zagreba. Dobro nam došli i prepuštam vam mikrofon. Predstaviti Vladimira Šeksa, ja mislim da bi moglo uzeti sate i sate. Dozvolite mi samo da vas posjetim u veoma kratkim crtama. Čovjek koji je 4 puta bio potpredsjednik Hrvatskog sabora, potpredsjednik Hrvatske vlade, zatim jedan od tvoraca Ustava Republike Hrvatske i čovjek koji je najviše dao doprinosa u stvaranju i pisanju Ustava Republike Hrvatske. Zatim predsjednik ratnog stožera za istočnu Slavoniju i svakako čovjek bez kojega bi teško bilo zamisliti neovisnu suverenu Republiku Hrvatsku. Čovjek koji je uz predsjednika Tuđmana i svakako našega Gojka, našega ministra, bio glavne poluge na kojima je i dr. Tuđman uspio sačuvati sve udarce koji su dolazili s njihove strane. Poznata svjetska komunitarna organizacija Amnesty International, čiji se glavni ured nalazi u Londonu, donijela je 1987. godine specijalni izvještaj o zatvorskim uvjetima političkih zatvorenika u 8 zloglasnih tamnica Jugoslavije, između kojih Zenica, Foča, Gospić, Lepoglava, Stara Gradiška i Goli Otok. O tretmanu političkih zatvorenika u zatvoru Stara Gradiška i sam poznati politički zatvorenik Vladimir Šeks između ostalog je izjavio, citiram: "Ja sam bio živi očevidac kako neki stražari ilegalno upotrebljavaju fizičku silu. Oni nisu kažnjeni na bilo koji način zbog toga što se zatvorenici plaše da će biti kažnjeni ako traže zaštitu." I nastavlja: "U jednom slučaju koji se desio ispred poredanih zatvorenika, zatvorenik je bio prebijen zbog toga što je zakasnio u red nekoliko minuta." Kraj citata. Građanska hrabrost koju je Šeks s ovom izjavom pokazao nama je u migraciji davala snagu da ne odustanemo u našim antijugoslavenskim aktivnostima s jedne strane, a s druge strane dobili smo potvrdu, potreban dokaz s kojima smo kao argument mogli upotrebljavati kod stranih novinara i redakcija, kao i predstavnika provincijskih ili državnih vlasti u Kanadi gdje sam živio, da u Jugoslaviji državni aparat upotrebljava teror protiv političkih protivnika. Želim vas posjetiti, posebno vas mlade, da je to bilo vrijeme kada Jugoslavija među novinarima, intelektualcima, uglavnom lijeve političke orijentacije na zapadu, imala izvrsnu reputaciju. Zemlje u kojoj postoji socijalizam s ljudskim licem. Nakon uspostave i proglašenja neovisne države Hrvatske 30. svibnja 1990. godine, sada već potpredsjednik Sabora Republike Hrvatske u svojoj knjizi na stranici 146 opisuje jedan zanimljiv susret. Evo što autor
Vladimir Šeks piše o tom susjedu. Citiram. Vraćajući se jedne večeri, u hodniku sam primijetio jednog čovjeka od vrata do vrata. I u njemu prepoznao jednog od glavnih šefova kaznionice Stara Gradiška, u kojoj sam imao čast boraviti 1985. godine. Iznenađen, upitao sam ga što tu radi i dobio odgovor da radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pitao sam ga koji idiot je tu postavio, na što je odgovorio da ga je ministar Boljkovac postavio za pomoćnika ministra za izvršenje kaznenih sankcija. Za kaznene raporte, jer sam učeničić, bio je to onaj isti upravitelj kaznionice Stara Gradiška, koji mi je slao, po navodnim znacima, na kaznene raporte, jer sam osuđenicima pisao molbe za pomilovanje, tužbe, žalbe i slično. Jednom sam mu na tom kaznenom raportu rekao da me ostavi na miru, da paži što radi, govoreći mu da će režim propasti i to brzo, a tada će prvi i navješala riječi šefovi političkih zatvora poput njega. Za trenutak se zbunio. Znao je i on kakva su prebrinanja u Jugoslaviji i rekao da se on nema čega bojati, jer da se on bavi samo organiziranjem proizvodnje u kaznionci, po navodnim znacima, ili u zagradi, ili logor, kako smo ga mi nazivali, politički osuđenici. I da on nije kriv što sam imao zatvoru. Odvratio sam mu otprilike ovim riječima, citiram. Kad počne lov na šefove političkih zatvora, jako će se raspravljati o tome čime se bavio jedan od šefova logora. Kraj citata. Te lipanjske noći zadržao sam ga po njega u mučnom razgovoru na iznenađenje moje supruge i djece. Tako da se na koncu i rasprkao na svojom sudbinom, bojeći se da ću nauditi, iako sam ga uvjeravao da se mene nema razloga bojati, jer želim da mi iskreno ispriča o funkcioniranju tog odvratnog logora Stara Gradiška. Prvo što se primjećuje čitatelju, svi smo imali sliku idiličnosti unutar vrha HDZ-a i u vrha hrvatske vlasti. Šeks ovdje na jedan vrlo seriozan, objektivan način daje prikaz iz fonograma, a tamo gdje nema fonograma, to svjedoči iz svjedočenja drugih ili iz memoara drugih koji su pisali memoare iz tog vremena, ali uvijek potkrepljuje s činjenicama. Drugo, što je ovdje vidljivo, zašto je to najduža i najvažnija godina u povijesti suvremene Hrvatske. To je bilo vrijeme kad se Jugoslavija polako pretvara u frankenštajnovsku političku krpljevinu. To je bilo vrijeme kada Jugoslavenska narodna armija radi puč. To je bilo vrijeme kad se Jugoslavenska narodna armija pretvara u srpsku armiju. To je bilo vrijeme najagresivnije politike koju je vodio Slobodan Milošević u stvaranju Velike Srbije ili Jugoslavije u kojoj bi Srbija bila dominantna, a Hrvatskoj amputirani njeni dijelovi, da nikada više Hrvatska u svojoj budućnosti ne bi ostvarila pravo na svoju državu. To je najduža hrvatska godina, jer su tada postavljali temelji hrvatske državnosti, hrvatskog ustavno-pravnog poretka, hrvatskog pravnog sustava, uspostava hrvatskih institucija. To je bilo vrijeme kad je Hrvatska, za različku od drugih zemalja, iza tada takozvane željezne zavjese, pored promjene političkog sustava, uspostave demokracije, dokidanja totalitarnog sustava, dokidanja jednostranačja, uvođenja višestranačja, mijenjanja titulara vlasništva, se našla u situaciji, i to je ta dilema o kojoj Šeks stalno ovdje u ovoj knjizi govori, o tome hoće li biti rata ili neće biti rata. To je bilo vrijeme kad je Hrvatska iz objektivno opravdanih razloga mijenjala sve, a naslijedila praktički sve institucije bivše Socijalističke Republike Hrvatske i dogodilo se da je u naslijeđenim institucijama promijenjen vrh i dno, ministar, pomoćnici i načelnici, dno, portiri, vozači i ono osoblje najniže,
a onaj pragmatični dio, srednji, ostao u svim institucijama i ti su ljudi u to vrijeme nekadašnje svoje proletarske internacionalizme nadomjestili svjetskim građanima i sa jednakom strašću kao što su nekad branili jugoslavenske institucije i jugoslavenske vrijednosti, odmah se uključili u one koji su opstruirali Hrvatsku na svakom mjestu i na svakom koraku. U to vrijeme, koje opisuje Šeks u barem prvom dijelu knjige, naš ministar kasnije obrane Gojko Šušak je ministar iseljeništva, još uvijek nije tako istaknut i značajan u vrhu HDZ-a hrvatske vlasti i ključni čovjek koji je tada u to vrijeme silno bio angažiran i zadužen za uspostavu i uređivanje ustavno-pravnog ustroja, pravne državine, vladavine prava, svih tih institucija, bio je ključni čovjek Vlado Šeks. I kad vidite, kasnije kad Šušak postaje ministar obrane, istasava uz Vladu Šeksa u ključne ljude na koje je Franjo Tuđman imao oslonac. Međutim, onaj ko je htio stvarati pukotinu u hrvatskom nacionalnom biću, destruirati vrh HDZ-a, Hrvatsku demokratsku zajednicu, a time i Hrvatsku, znao je točno na što cilja. Ciljalo se u početku samo na Vladu Šeksa, a kasnije kad je stasao Šušak i na Gojka Šuška. Zašto i zbog čega? Oni su bili tek predjelo za vrha stranke i države za Franju Tuđmana. Ali zamislite apsurda. Apsurd je bio do perverzije da isti oni ljudi koji su najviše iz naseljenog sustava, iz redova ohlađenih tehnologa, tehnokrata, tehnomenadžera, ljudi za svaku vlast, za svako vrijeme, koji su iskoristili u negativnom smislu Tuđmanov koncept pomirbe, penetrirali se u hrvatsku vlast i onda su sustavno uz njegove stranačke prijatelje radili na tome da ga se ruši i prvo proglašavajući ga čovjekom koji priprema rušenje Tuđmana skoro do atentata zajedno sa Glavašom. I tri ključna čovjeka na koje se tada udaralo su bili Zvone Marković, predsjednik sabora Žarko Domjan, Zvone Marković koji je bio predsjednik kluba zastupnika iz Splita, čovjek, sjećate ga se svi, i Vlado Šeks kao stožerni vođa. Ono što je Vlado Šeks bio i ostao, to je bard Hrvatske demokratske zajednice, jer doista bez Vlade Šeksa Hrvatska demokratska zajednica u to vrijeme ne bi iznijela sve ono što je Vlado uzeo na svoja leđa, provodio i radio u ime Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske države, Hrvatskog sabora, kluba zastupnika itd. I kao što nikada Hrvatske države ne bi bilo bez Franje Tuđmana. Udaralo se na njega upravo iz razloga da ga se na taj način politički amortizira ili, još gore, politički eutanazira. Unatoč svemu, vidjet ćete u toj knjizi, oni famozni, je li to bilo 12. i 13. 8. kad se pripremala njegova eutanazija, on je tražio razgovor sa predsjednikom Tuđmanom, nakon toga dolazi do ponovne rehabilitacije Vlade Šeksa i on nastavlja dalje svoj životni politički put u Hrvatskoj i Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ja se najprije želim zahvaliti Hrvatima Hercegovine na izuzetno velikom doprinosu koji su njihovi ljudi koji su desecima godina već živjeli u Slavoniji dali 1991. godine. Radi se dakle o ljudima koji su bili nadprosječno zastupljeni u tadašnjim organizacijama Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatskoj vojsci itd. Gotovo da nije potrebno posebno napominjati zašto je važna veza Vladimir Šeks i 1991. godina. 1991. godina u kojoj je Republika Hrvatska postala samostalna država.
To je kruna dugogodišnjih, desetljetnih, stoljetnih, ako hoćete, napora hrvatskog naroda. To je godina u kojoj se Republika Hrvatska i hrvatski narod izvukao iz stoljetnog stiska jugoistoka Europe i počeo svoje prirodno strateško središte tražiti u srednjoevropskom miljeu, danas unutar Europske unije. To je godina u ostalom kada je Republika Hrvatska uspjela pobijediti višestruko nadmoćnijeg agresora usprkos svih šansi i ostvariti važnu diplomatsku pobjedu steknuši status međunarodnog subjekta, međunarodno priznatog subjekta. U toj godini gospodin Šeks je ukratko rečeno bio u vrhu hrvatske politike. Bio je potpredsjednik vladajuće stranke Hrvatske demokratske zajednice, bio je na dužnosti potpredsjednika Hrvatskog sabora, Sabora Republike Hrvatske. Bio je na čelu regionalnog kriznog štaba za istočnu Slavoniju i Baranju. Bio je na čelu brojnih neformalnih skupina koje su unutar Sabora radile na pisanju ključnih dokumenata temeljem kojih je Republika Hrvatska proglasila samostalnost. Dakle, to su dokumenti iz lipnja, odnosno listopada 1991. godine. Dakle, čovjek se nalazi u vrhu hrvatske politike i samo iz tih razloga, to je najvažniji razlog po kojeg njegovim memoarima treba pristupiti ozbiljno i uzeti ih kao prvorazredno memoarsko štivo iz čitavog niza razloga. Čitatelj neće imati mnogo problema snaći se u dvije poprilično glomazne knjige u kojima Šeks govori u 1991. godini. Neće zbog toga što se autor drži kronološkog reda. Dakle, događaji su predstavljeni po mjesecima i vjerojatno s lakoćom se može pretpostaviti da će budući čitatelj, čitajući što se događalo u siječnju, veljači, ožujku i tako dalje, doživjeti određena sjećanja na te događaje koje njima sudjeluju, neće imati problema u snalaženju. Neće imati problema u snalaženju te dvije knjige i zbog toga što su svi događaje kojima se govori izvrsno argumentirani, dokumentirani, gotovo svugdje nalazite osnovne ljude koji su u nekom trenutku nešto radili, nalazite temeljnu kronologiju, prema tome bez većih problema je omogućeno snalaženje ovoj knjizi. Dakle, podijelivši svoje sjećanje na 1991. na 12 integralnih cjelina ili 12 mjeseci te godine, Šeks zapravo, s obzirom da se nalazi u vrhu hrvatske politike, progovara onome najvažnijem što se događalo tokom te godine.